Dobrodošli u naš novi podcast Offline. Danas je s nama Tomislav Vazdar i pričat ćemo o jednoj jako zanimljivoj temi, a to je, je li vam se ikad dogodilo da ste se zaljubili u nekoga preko interneta, a da ta osoba u stvari uopće nije ta osoba koja vam se prikazuje? Tomislave, dobrodošao. Dobro jutro, Ivana, i hvala lijepo na pozivu. Hvala što si došao, što si izdvojio svoje vrijeme. Bio si nedavno u Rimu upravo na temu interneta i svih tih problema s kakvim si se znanjem vratio, pretpostavljam, glava puna svega. Glava puna svega. Bio sam 6 dana u Rimu u organizaciji Ujedinjenih naroda, znači to je agencija za borbu protiv organiziranog kriminala. I baš smo govorili ja sam držao jedno predavanje isto o borbi, znači protiv modernih napada, to su recimo ove romantične prijevare između ostaloga, sve su neke psihološke manipulacije i problema u biti koji to predstavlja za društvo. Znači ne govorimo sad samo o djeci, govorimo i o odraslim osobama, starim osobama, znači ne postoje više nikakve granice tko je meta prevaranata i isto da ti prevaranti često puta znači, nisu više nekakvi pojedinci koji sjede na nekom podrumu sa hudicom na glavi, nego to je u organizaciji isto i država određenih po njihovim sponzorstvima. Ne? I sad kako u biti mi kao društvo možemo odgovoriti na sve te moderne izazove nekakve? Možemo li odgovoriti? Da, to sad stvari u biti koja je bila i tema ove diskusije, znači da se napravi nekakva metodologija znači, koja bi se mogla preslikati u biti u nacionalno zakonodavstvo. Jer prije svega, znači, glavni problem je u tome da ljudi ne prepoznaju kada im se dešavaju nekakve ovakve stvari, kao recimo te romantične nekakve prijevare. Kad kažemo romantična prijevara, znači čovjek onda u biti nek se to baš ne mora ni da objasni što bi to moglo točno biti, što je to romantična prijevara i zašto bi to mene zanimalo. Ne? Ali to je u biti izvor svih problema, znači način te manipulacije, igranje sa našim mozgom, gdje mi u biti postajemo žrtva prevaranata ovdje. A kako to krene? Kako to? Mislim da ljudi ne razumiju. Mi recimo, ne znam, evo dobijemo često mailove policije od raznih policijskih uprava gdje kažu, ne znam, gospođa nasjela na romantičnu prijevaru, muškarac nasjeo na romantičnu prijevaru. Onda svi nekako misle, to se događa nekom drugom, to je uglavnom neko ko nije obrazovan, to je neko ko živi u, ne znam, nekoj, da mi sad neko ne zamjeri, ali zabiti. Kako dođe do toga? I zašto mislimo to se događa nekom drugom? U stvari to se događa bilo kome. Događa se ljudima oko nas, neovisno, ne postoje granice, znači internet nema granica nekakvih i mi jednostavno nismo svjesni da se to dešava ljudima oko nas. A nismo svjesni zato jer ljudi prije svega imaju sram govoriti o ovakvim stvarima. Kada je netko prevaren, kada ga neko povrijedio ili je izgubio novce, čovjek baš o tom ne voli pričati okolo, jer ne želi ispast glup pred drugima, jednostavno to nosi sa sobom. A to mu onda opet ostavlja određene psihičke posljedice. Ne? A kako nastaje? Nastaje najčešće, u biti nastaje preko društvenih medija. Ne? A društveni mediji isto često puta ne razumijemo što znači pojam društvenih medija. Znači, to su i društvene mreže, ali to su isto ovi razni kanali komunikacije koje imamo. Evo sad sam baš bio sa Eileen Charlotte, znači ona je jedna od žrtava Tinder swindlera i baš ovo pokazala mi znači, sve poruke koje je dobivala od ovog prevaranta Šimona Levijeva. To je biti jako interesantno jer u dokumentarcu nije sve prikazano. Mislim, ja sam bio u Europolu isto 8 godina na njihovom savjetodavnom odboru, ne? Pa sam znao za tu priču još od 2019. kad su istražitelji American Expressa prikazali, znači kako je to bila operacija i koliko je ljudi bilo prevareno. Neke 17 žena je bilo prevareno, u dokumentarcu su pokazane 3 ili 4. Ne? Znači, ali on ima operaciju po cijelom svijetu. I u Brazil je putovao, i Japan je putovao, to nigdje ništa nije prikazano. Ne? Ali uvijek su bile žene predmetom iskorištavanja nekakvog, gdje su biti one, ne znajući jedno druge plaćale za određene usluge, za avione, za hotele i tak dalje. Izgubile su svaka je izgubila bar neki 200.000 eura u tome cijelom procesu. Ne? Ali da se vratimo na ovaj dio ovdje, znači kako to sve skupa krene. Znači, one u njihovom slučaju bilo preko Tindera, jel? Tinder je društvena mreža, ljudi su usamljeni i žele nekako poznat, odlaze na društvenu mrežu. Može biti preko Facebooka, može biti preko bilo čega. A znači, inicijalni kontakt krene tako da čovjek jednostavno traži. Znači, ja tražim kontakt nekakav, jel? Na Tinderu tražim kontakt, ja sam, ne znam, lijep, divan, krasan, bogat, uspješan, svi su, znači svako sebe prikaže nekim superlativima. Što se u tome da s druge strane postoje predatori isto koji baš traže potencijalne mete. Znači oni su isto jako dobro potkovane, ne budu sa svakim ušli u kontakt, ali mogu prepoznat koje su osobe ranjive. Znači čovjek kad je usamljen, znači njega će prevarant prepoznat. Stupa u kontakt i prikazuje sebe isto kao osobu koja je baš
prekrasna, divna, koja je baš kao ovo što traži ove s druge strane. One stupaju u kontakt, počnu se dopisivati i onda prevarant u jednom trenutku predlaže, hej, daj da se maknemo s tog Tindera, sada ne možemo se baš lijepo pisati, razmjenjivati slike, ajmo pričati na WhatsApp recimo, ne? Ili na Telegram, ili na Viber, ili na WeChat, bilo gdje. Znači, samo ideja da se žrtva izvuče iz ovog okoliša koji je kontroliran, jer Tinder ima svoj geolokator da imate 150 km krug, znači ljudi koji može vam stupiti u kontakt, što naravno prevaranti iskoriste putem VPN-a i jednostavno iz bilo gdje u svijetu može pristupiti opet na Tinder. Znači žele preći neku direktnu komunikaciju. Znači žele direktnu komunikaciju, izvuču znači, žrtvu na jedan, da može s njim razgovarati na nekom kanalu i počne ga zasipati sa porukama. Ne? To vrlo često, znači čovjek, a što se dešava u mozgu? Znači čovjek je uzbuđen, gle, sad se s nekim dopisujem, to nam je vrlo interesantno. Šalje mi prekrasne poruke, šalje mi slike o svom životu, ne? I onda te razgovor a nikad se nisu vidjeli nikad se nisu fizički vidjeli, ali to je, znači, biti dio psihologije, to je cyber psihologija, znači, koja nam u biti govori koji je naš odnos ljudi prema tehnologiji, znači, kako se odnosimo prema tehnologiji i kako komuniciramo putem tehnologije, ne? A to je problem, jer sad, evo, mi se tu vidimo jedan na jedan, znaš da sam visok, lijep sam, jel da sve, ali što se u tome da čovjek nemate dojam, kad imamo ekran između, ja vidim te ekran, tebe vidim kroz ekran. Ja ne znam koliko si ti visoka, jesi ti stvarno ovakva ili nisi, zato jer možeš imati filtere na sebi koji ti prikazuju u kompletno drugačijem svjetlu, znači kosa ti može biti kompletno plava, znači bilo kako se možeš prikazati. Ne? Ali znači, ljudi vjeruju, ono što je zanimljivo da ljudi vjeruju baš da on tako... Ljudi vjeruju zato jer ljudi žele vjerovati. Znači čovjek kroz tu cyber psihologiju, kroz taj ekran, ja vidim tebe, ali u biti vidim percepciju onoga što bih ja želio da ti jesi. Znači, ja tebe vidim u puno boljem svjetlu nego bi te vidio da smo u fizičkom kontaktu. Zato jer se stvari jako brzo dešavaju putem interneta. Ne? Dobro, i kad krene ta komunikacija na WhatsApp ili recimo na tu neku direktnu, što se onda događa? Da li kad dođe do tog susreta baš? Znači do susreta možda nikad ni ne dođe fizičkoga, jel? Znači, što se o tome da čovjek kad krene u tu komunikaciju, znači prvo ga se zasipa nekakvim porukama. A naš mozak jednostavno ne može baš to sve percipirati da bi prepoznao dobro od lošega, jer je ogromna količina raznih poruka. Znači, to mogu biti poruke koje će tokom vremena prerastu kroz možda par dana, neke ljubavne poruke. Ti si žena mog života. Ja sam uvijek tražio nekoga što si ti. Ljudima godi pažnja i počnu vjerovati ovakve stvari. Pa onda počnu razmjenjivati nekakve slike ovdje. Ne? Što onda se dešava u tom mediju? U nekom trenutku kad mislimo da sve super funkcionira, prevarant će to okrenuti u svoju korist i počet će nas zastrašivati. Na način da, pa ja sad više nemam interes za tobom, našao sam se nekog drugog, to nam izaziva stres nekakav, prorade nam hormoni i sad čekaj, pa sve je dobro, otkud sad stvari ne valjaju. Onda prevarant onda će počne nas tu manipulirati, ko marionetu. I onda ajde, idemo se još malo dopisivati, ali daj ti meni pošalje sad nekakve eksplicitne slike, možda to imaš ovako, ne? Onda evo, onda razmijenimo nekakve takve slike. I nakon toga prevarant dolazi u fazu gdje će nas htjeti izolirati od društva, naše obitelji, prijatelja, i reći će, čuj, sad kad imam sve svoje slike, ja ću to objaviti negdje. Ako mi ti ne platiš. Znači, može ići u tom smjeru, ne da smo ucijenjeni, da moramo platiti. Ili, ja sad imam te slike, ne smiješ nikom govoriti o svemu tome. Znači, ni prijateljima, ni nikome, ja ću to objaviti opet. Ne? Znači, mi smo tu ucijenjeni i čovjek se više ne zna snalaziti u cijeloj situaciji. I razmišlja, da li da prijavim policiji? Pa, ako prijavim, ispašću glup i naivan, neću im prijaviti. Ne? Jednostavno ulazite virtualno nekakav gdje ga se manipulira, gdje postepeno počne izvršavati što mu nalaže s druge strane. U Americi postoji izraz koji se kaže pig butchering, znači pig butchering gdje se žrtva u biti obrađuje na ovakav način, to se zove grooming, znači gdje se čovjek, jednostavno, ne veza muško ili žensko, gdje se jednostavno ucijenjuje sa nečime, znači u ovom slučaju govorimo o slikama, da jednostavno pošalje sve što ima, sve novce. Isto, ne mora uopće ne doći do ocjenjivanja. Može biti tehnika da jednostavno mi se volimo putem interneta, jednog dana ćemo se susret, ali sad sam baš zapeo, negdje nemam vizu, ne mogu dobiti, ili sam u zatvoru završio, trebaju mi novci da platim otkupninu.
Što ćemo napraviti? Poslaćemo novce, volimo tu osobu s druge strane, mislimo da je volimo i počnemo postepeno slati novce. Ne? Ali to su, Ivana, tehnike koje nisu nove. To su tehnike koje postoje još od kraja 17. stoljeća, 18. stoljeća. Samo su sad malo napredovale. Samo su napredovale kroz tehnologiju. Znači, imali smo prije te španjolske zatvorenike tehnika, prevara koja je bila, gdje čovjek rekao, ja sam u zatvoru, imam bogatstvo, dajte mi pošaljite novce da podmitim suca, da me pusti van, a ja ću vama dati pola svog bogatstva. Tako je to krenulo. Sad smo 200 godina kasnije, imamo tehnologiju gdje se stvari dešavaju putem interneta. A koliko, sjećam se da si mi pričao o slučajevima koji su se događali baš ovdje u Hrvatskoj, neke i znaš osobno, gdje su čak ljudi se odlučili na korak, gdje im je ispran mozak skroz. Recimo gdje te tjeraju na promjenu vjere i na razne stvari. Pa da, naravno, znači internet je nevjerojatno opasan ako ne znamo, znači, biti što sve vreba s druge strane. Znači, samo u Europi postoje centri za radikalizaciju, recimo. Ne? Sad kad gledamo ove klince, 14-15 godina, crtaju, recimo, kukaste križove po zgradama i sve. Znači, to je sve u biti radikalizirano putem centara koji se, evo, znam da se nalaze u Belgiji, recimo, gdje djeca jednostavno preko društvenih medija dolaze u kontakt s takvim osobama koje im obećavaju sad. Vi ćete, ili ćemo vam platiti za nešto, možda mu i plate, da on to crta okolo po zgradama, nekad ga neko jednostavno zagrizne toliko duboko da će htjeti ići i provjeriti vjeru, promijeniti vjeru, vjeruje da to je zaista to što ja želim ovdje, znači iz manipuliranja opet. A tehnika je opet ista, krene kroz nekakav razgovor, znači maloljetniku se ponudi, znači određena, znači sigurnost da će on sad tu napredovati u toj zajednici, da je prihvaćen, to je glavni problem. Znači svatko želi prihvaćen, a djeca posebno žele imati nekakav dokaz, društveni dokaz, da njih netko cijeni, da im daje pažnju. I on s 15-16 godina on će sve napraviti da dobije nekakav društveni dokaz od nekoga, on ne zna od koga, ali on će dobiti društveni dokaz gdje će moći poslije se hvaliti, gle koji sam ja frajer ovdje, ja tu imam lajkove na internetu, na društvenim medijima, znači oni su izmanipulirani. Ne? Znači, ono što je najgore, nije samo stvar djeca, nego to su čak, mogu tome podleći ljudi, ozbiljniji ljudi u smislu 20-30 godina, pa čak i 40, koji će nasjesti bez problema i mogu biti obrazovani. Da. Svi misle, ne može se meni dogoditi. To se događa tu, među nama. Događa se, ne postoje nikakve dobne granice ovdje, znači samo postoje pristupi prema nama, gdje nas se jednostavno profilira, na koji način ući u naš mozak i na koji način nas izmanipulirati. Znači, najčešće to bude da se izvuku novci od ljudi, ali se može koristiti isto i za ove nekakve hibridne operacije, da se iskoriste za nekakve druge stvari. Evo, Europol je sad objavio prošli tjedan izvještaj, znači gdje su rekli da je djeca su posebna meta, znači cyber kriminalaca, odnosno hibridne operacija, gdje se s njima manipulira na način da i bilo je više od 100-tinjak slučaja već ove godine u Europi samo, gdje su djeca iskorištena za i da izvršavaju ubojstva, što zvuči nevjerojatno. Najčešće su neuspješni ti slučajevi, zato jer znači, djeca ne znaju kako bi to napravili, ali postoje pokušaje koje je policija zabilježila. Ne? Znači, izvještaj Europola se piše unutra. Znači, nevjerojatno kad čovjek gleda. A izmanipulirane putem interneta. Koristi se isto... Koja dob je najkritičnija? 15-16 godina. Znači, to je baš kad su najranjiviji, kad traže nekakvu potvrdu nekoga koju najčešće ne dobivaju u svom krugu gdje bi trebali dobiti tu potvrdu, pa traže preko interneta nekakvu potvrdu da su oni prihvaćeni. Ne? A sad sam razgovarao prošli tjedan sa kolegom iz Belgije, znači koji je i policajac i sve, i kaže, bavi se cyber kriminalom i kaže da je radio na slučaju, znači dečka u Belgiji, 15 godina, koji je počinio samoubojstvo zato jer je bio ucijenjen, znači putem interneta, da će objaviti njegove gole slike. Znači, naveli su ga da se slika i svako može misliti, joj, to se mene ne može desiti doma, svakom se može desiti. Naveli su ga da se slika i rekli su sad ne moraš platiti 500 eura, inače ćemo objaviti to na Facebooku i svi tvoji prijatelji će vidjeti. Ne? I stavili smo mu brojač koji mu odbrojavao koliko vremena ima za platiti, on naravno ne ima za platiti i to su oni kroz par dana objavili. I dečko kad je to vidio, jednostavno ušao je u očaj i počinio samoubojstvo. Roditelji su ga našli mrtvog, nisu ga uspjeli živjeti. I to je u biti, ima jako puno slučajeva u Europi, ne samo u svijetu, nego u Europi, koji su baš ovakve prirode. Hrvatska kao da nije još na sreću došla baš skroz do te faze, ili kako se vama čini? Pa ja se nadam da mi nećemo doći u takvu nekakvu fazu.
To je stvarno nešto nevjerojatno, jer ne znam, smo spremni uopće za boriti se s svime time. Jel imamo dovoljan broj policajaca? Pa nije to sad na policiji u biti da rješava, to je u biti na obiteljima da rješavaju ovakve probleme. Znači, policija dolazi kad se nešto desilo. Ne može policija spasiti vama o čem se vi razgovarate doma. Znači, roditelji moraju sa svojom djecom razgovarati o opasnostima koje postoje na internetu. Znači, ja nisam protivnik interneta, ali mora se koristiti na ispravan način. Znači, roditelji najčešće ne znaju s kim djeca komuniciraju putem interneta. Misle da su to njihovi prijatelji iz razreda možda. Oni komuniciraju sa svakime. Znači, posebno ovo što je Europol istaknuo, metoda pristupanja djece putem online video igara. Baš sam to htjela pitati. To je popularne su ove igre Roblox i tako dalje. Roblox, te igrice u kojima ima više sudionika koji se mogu priključiti. Tako je, to su ove multiplayer igre, znači ima više igrača gdje su iz cijelog svijeta dolaze ljudi. Dijete ne zna s kim on komunicira s druge strane. On misli da komunicira s nekime tko je njegove dobi ili su jako dobri. A možda je zna da je neko stari pa ga prihvaća. Volimo iste stvari pa nam je super. Ne? Ali najčešće bude veliki broj tih predatora unutra. Znači, ili kriminalaca ili mi ne znamo koje je sve s druge strane, ali znamo da postoje slučajevi, veliki broj slučajeva gdje se djeca iskorištavaju na način da mu se ponude određena virtualne stvari koje su bitne za tu igru, koje je možda teško za naći, ali evo, dobit ćeš ih ako nam daš svoje slike, ako nam kažeš koja je tvoja adresa, otkrivam tvoj identitet, s čim se bave roditelji. A oni pokušavaju ući u život. Tako, ući u život, skupe sve moguće podatke. Jesu vam poznati takvi slučajevi da su se događali baš u Hrvatskoj? Pa ima to svoj dešava, ne popisali to kod nas isto u vijestima već prije, znači nije to sad nešto novo. Da, ali sad u posljednje vrijeme da baš malo dijete u smislu 9 godina. Sad ne znam za najnovije slučajeve, ali zna se dešava u Europi, ne? Ali problem je o tome, to se dešavalo i prije, nije to ništa novo. Problem je sada da uz umjetnu inteligenciju stvari postaju još više raširene. Znači, prije ste imali jednog prevaranta koji mogu komunicirati s jednim, dvoje, troje maksimalno. Sad može istovremeno s njih 1000 komunicirati. Znači, govorimo o nečemu s čim se do sad nismo susreli i nemamo kapacitete za boriti se protiv toga. Znači, policija se s tim ne može boriti, nema ni one kapacitete i zato su to nove moderne stvari koje do prije 3 godine, možda prije 2-3 godine nisu ne postajale uopće. Znači, govorimo sad o umjetnoj inteligenciji koja se koristi protiv nas, znači za ove ofenzivne mogućnosti. Evo, imam vam alat, zove se Hello GPT, znači koji je razvio kineski sindikat, kriminalni sindikat. Prije 6 mjeseci je izašao na tržište i vi doslovno za 45 eura možete poslati 1,5 milijun znakova. Znači, na bilo koji društveni medij. Biblija ima 3,1 milijun znakova. Znači, mi doslovno za 100 eura možemo cijelu Bibliju nekom poslati putem društvenih medija. Sad, svaka ta poruka, komunikacija, to su tisuće i tisuće i tisuće razgovora koje umjetna inteligencija može voditi na bilo kojem jeziku svijeta. I sad zamisli, Ivana, znači, koji je to problem? 100 djece istovremeno komunicira sa umjetnom inteligencijom, misleći da su to u biti ljudi s druge strane, jednostavno ih se navodi, opet taj grooming koji sam prije spomenuo, oblikuje ih se i navode ih se da odaju podatke. A podaci, znači, naš identitet, što rade roditelji, s čim se baviš, znači jednostavno slažu se te slike, što je opet analizirano pomoću umjetne inteligencije i koristi se protiv nas. Znači, u nekom trenutku ćemo saznat će i koja ti je username, i koji ti je password za tvoje mailove, doći će do nekakvog iskorištavanja svega toga. Znači, to je ta faza, obavještajna faza gdje se prikuplja informacije i onda će se donijeti odluka, znači, na koji način sad iskoristiti svaku od tih žrtava. Znači, nije to više 2-3 žrtve, to sad 1000 njih istovremeno, a granica nema. Znači, na društvenim medijima i u videoigrama od svukucu. To su tisuće igrača. Koliko je teško razotkriti to sve? Ja znam da ste vi, prije kad smo pričali, odnosno da si ti baš raspetljavao jedan slučaj, ušao si skroz u detalje, saznao, ne znam koja osoba misli da s kim razgovara, pa na kraju se pokazala potpuno drugom. Skroz si sve otkrio cijelu pozadinu jedne operacije. Da, to je u biti jako teško za napraviti, zato treba razumjeti kontekst prije svega. Ne? Znači, čovjek najčešće, ako gleda nekakve poruke, možda mu one izgledaju bezazleno. Ali kad se te poruke stave u određeni kontekst, znači tražimo određene te, kako bi se reklo, red flag, crvene zastavice, znači tražimo koje su to nekakve nelogičnosti.
u toj komunikaciji. I onda kad počnemo te nelogičnosti stavljati skupa, pa onda nam to izaziva neku prvu sumnju, nešto ovdje baš nije u redu. I onda čovjek kad to dalje sve skupa analizira, dolazi do zaključka, čekaj, pa ove osobe u biti ne postoje. Znači, stvari se ne podudaraju, ali to su vam ko puzzle kad slažemo. Znači, moramo naći točno koji puzzle ide na koji dio da se stvori slika nekakva. Ne? Kad je to razbacano sve skupa, to je nemoguće povezati sve. Ne? I zato su ove stvari koje policija ne bude mogla rješavati, to spada u digitalnu forenziku nekakvu koja je sad upogonjena i umjetnom inteligencijom. Mi jednostavno nemamo tehnološki način da se s tim borimo. Znači, jedino što nam može pomoći ovdje u obiteljima je, znači, ovaj kognitivni dio, da se razgovaramo međusobno, da naučimo djecu, da naučimo odrasle kritički razmišljati ovdje. To je jedini način da podignemo tu svijest, znači, o opasnostima koje postoje. Ja nisam protiv umjetne inteligencije, ja sam prvi za umjetnu inteligenciju, da se koriste na ispravan način, ali moramo biti svjesni opasnosti koje umjetna inteligencija isto donosi. Ona je ušla u naše domove, a ljudi slijepo vjeruju svemu što im piše, ne? Bez razumijevanja na koji način umjetna inteligencija funkcionira. Znači, tu ima jako puno i halucinacija, znači izmišljanja, i to jednostavno slijepo uzimamo, to je istina, jer je to napisano, ne znam, ChatGPT, ne? Znači, to je izvrstan način manipulacije ljudima. Vijesti lažne, dezinformacije koje se objavljuju, sve to korištena umjetna inteligencija ciljano, znači da se napravi određena polarizacija u društvu. To se koristi, znači, za kriminalne svrhe, za neke druge operacije. Što je, recimo, što može biti, kako bi rekla, najgore što se može dogoditi, primjerice ako osoba stvarno podlegne i ode, napusti zemlju i ode, koliko je to opasno kad neko doista povjeruje i kaže mi speremo mozak toliko i da jednostavno... Da, najgori dio svega je u biti da kroz te razgovore, znači putem interneta, kad čovjek stekne nečije povjerenje i misli da je to osoba zaista živa, s druge strane, kad se stvori nekakav onaj kontakt, da imamo neko prijateljstvo, možda se i zaljubimo isto, čovjek je spreman sve napraviti. Znači, ne radi se samo o slanju novaca, pomaganju ove druge osobi, nego postoji ta želja za nekim fizičkim kontaktom. I to je u biti taj najgori dio gdje čovjek u biti kupuje kartu, ili mu netko kupuje kartu i on odlazi. Znači, na ovoj konferenciji Ujedinjenih naroda baš je bilo i prikazano izvještaj, znači da je 50 ljudi iz Srednje Europe nestalo. Znači, jer su stupili u kontakt s nekim putem interneta i otišli su nekud. Nikad niko nije pronašao. Pa nisu ih našli da su otišli negdje u Aziju i ne znaju di su. Ne? Znači, ne postoji jurisdikcija koja bude im pomogla da se pronađu. Ne? Ako malo gledamo, znači, u medijima, znači, čitao sam baš i u Singapuru, znači, raznih ima slučajeva gdje su ljudi tako došli tražeći svoju ljubav i završili su na nekom scam centru. Ne? Znači, to su centri, znači, baš koji Kambodža, Myanmar, gdje dolaze u Kinu, iz Kine ulaze u te države tamo, u organizaciji ovih kriminalnih sindikata i završavaju ko roblje da rade u tim scam centrima kojim je jedina namjera da varaju ljude po svijetu. I tu ostaju 3, 4, 5 godina. A postoje jedni od tih na koji su oni nasili. Zato jer su izvorni govornici i mogu ciljati američko tržište, europsko tržište. Znači, to su sve kriminalne sindikati koji djeluju kao organizacije. I to su 1000 ljudi koji rade u takvim centrima. Znači, to je nešto nevjerojatno. Ima od BBC-a dokumentarice o tome napravljene sve, ali to je pošast koja postoji tek zadnje nekih godinu dana. Znači, to su stvari s kojima se još ne znamo nositi. Koliko njih bude spašeno? Ma nitko, skoro nitko spašen. Evo, čitao sam o ovom jednom dečku koji je išao misleći da ide curi u Singapur, ali kao mora samo negdje nekog sresti u Kini, završio u Kambodži u tom scan centru. Roditelji su, kad su otkrili nakon, ne znam, neki mjesec dana gdje se nalazi, platili su otkupninu, neke $40,000 ili eura, više nešto je bilo da ga se pusti. Bio jedan slučaj gdje su mu bubreg izvadili da ga jednostavno pusti. Znači, to je moderna trgovina ljudima. I baš ovo sad što sam gledao prošli tjedan, znači preko Ujedinjenih naroda, znači kad su pokazali kako je u biti moderno trgovanje potpomognuto modernim tehnologijama. Znači doslovno Apple Pay, Google Pay se koriste za plaćanje ljudi. Znači, a znate za neki slučaj da je spriječeno da su roditelji uspjeli na vrijeme otkriti? Pa ima slučajeva, znači da se i na vrijeme otkrije, znači da se čovjeka zaustave da ne ode, a opet znači rijetko ko može napraviti. Znači, povezati na vrijeme
taj cijeli puzzle i shvatiti o čemu se radi, to su stvari kojima većina ljudi nije dorasla, zato jer jednostavno nemaju svijest da postoje takve opasnosti, a čak i ako otkriju, znači najčešće je problem kad smo svjesni da netko u našoj okolici ima komunikaciju s nekom osobom koju nikad nije upoznao, najčešće to shvaćamo jer nam je lako tako prihvatiti zbog te nekakve kognitivne disonance, da je to možda samo nekakva online veza, pa što bi se tu loše moglo desiti, i onak možda nekakva online drama koja će nestati samo od sebe. A na taj način mi sami sebi pojednostavimo da u biti, ajde, proći će, ne? Dok ne nastane nekakav problem. I onda mislimo pomoći će nam policija, ali kako će policija pomoći? Mislim, policija opet ne zna šta se dešava kod nas, niti imaju pristup ovim društvenim medijima, ne ničemu, ne? Znači, zato je bio ovaj razgovor oko ovog chat kontrola. Znači, istovremeno je ta osoba potpuno zaluđena time i potpuno je mozak. Osoba je zaluđena kompletno i nije svjesna opasnosti koje se upušta, zato jer ima nekako svoje, zato jer je izmanipulirana. Ima svoje vjerovanje da je to što on, ali ona vidi s druge strane, da je to stvarno. I bez obzira što je god ko govorio, ta osoba je dalje uvjerena da... Pa zato jer ne želimo prihvatiti da je to istina, jer nam je teško nam se nositi. Znači, naš mozak nije napravljen na način da se nosimo s takvim problemima. Znači, mi vjerujemo ono gdje se dobro osjećamo. Znači, ja vjerujem da me netko s druge strane zaista voli. Mozak mi radi 100 na sat, lučenja hormona, dopamina, serotonina. Znači, ako sam sretan zbog svega toga, našao sam konačno nekoga tko mene voli i s kim se dobro osjećam. A što se događa kad ih se razuvjeri da to nije ipak tako, ta osoba ne postoji ili ne izgleda tako? Kad se to desi, dolazi do jednog velikog razočaranja, jer prije ili kasnije čovjek progleda do razočaranja i suočavanja s realnošću. I to kod čovjeka izaziva jednostavno i tugu, i sram da o tome nekome govori ovdje. I to je baš najveći problem, zato jer takav čovjek onda treba psihološku pomoć. Znači, mora imati psihoterapiju. I to su recimo ovi Tinder svindlera. Svi su oni prošli kroz 6 mjeseci, 8 mjeseci psihoterapija, jednostavno da ih se uvjeri, znači da oni sami shvate da su bili izmanipulirani i prevareni i da na koncu sve bude dobro, samo znači da se stavi život pod kontrolu. Ne? I jesu kasnije onda oni svjesni da su pogriješili, evo recimo vaš razgovor sa... Sa Majlin, pa naravno da je svjesna, ne? Znači sad je to prošlo već dosta godina, ona meni sama kaže da se već tad zgadilo svemu tome govoriti. A što je se u tome da čovjek mora govoriti o ovakvim stvarima? Ako se zatvori u sebe, ima sram i povuče se u sebe, to jednostavno nije dobro. Znači, ali nije lako to priznat. Nije lako priznat. Čovjek prvo mora priznat sam sebi. A sebi je jako teško priznat, to je da smo pogriješili. Znači, mora se desiti neko veliko razočaranje stvarno u životu, da prihvatimo to. Jednostavno desilo nam se, ali to je najčešće gdje nam pomaže u biti krug nama bliskih ljudi. Znači, naša obitelj, naši prijatelji, jer oni su ti koji bi u biti prvi trebali vidjeti nekakve indikatore da se nešto dešava u našem životu, nešto što nije dobro i trebali bi nas na to upozoriti. Jer ako mi zanemarimo da netko nama blizak ima problem, te čovjek je u biti prepušten sam sebi, unatoč tome što ima krug ljudi koji ga vole i sve, ali mi tu ljudi ne znaju pomoći. Znači, opet govorimo o digitalnoj pismenosti. Opet se vraćamo, kažete, na obitelji. Naravno, slažem se s tim da je na obitelji najveća odgovornost i sve. A s druge strane, i taj stil života, mislim, što uvijek govorimo, baš nedavno je bila nam tu policajka glavna kada su pitanje maloljetničko nasilje i prva u Hrvatskoj, sve što dolazi njoj na stol. Isto, koliko je teško biti roditelj, taj stil života, svi žure za tim novcem, za ovim, za onim, rade 500 poslova da bi preživjeli, da bi prehranili svoju obitelj. S druge strane, nekad dođu kući, onda ručak te čeka, pa moraš počistiti, pa spremiti. Onda nekako se misliš, ajde, samo uzmi taj mobitel, pusti me 5 minuta. Da, mislim, svjesno radimo grešku nekada. Svjesno radimo grešku, ali to je jednostavno moderni način života. Ne? I jednostavno moramo biti svjesni opasnosti koje tu postoje. Znači, čovjeku je nekako lakše, kad se kaže pustiti mozak na pašu, a izvući telefon i malo ću scrollat. Ne? I onda mu prođe vrijeme u to nekakvom scrollanju, jednostavno, evo, opet ima dopamin, bolje se osjeća oko svega toga, misli da je sad relaksiran, da je sve dobro, ali govorimo o digitalnoj ovisnosti ovdje. Znači, slično je, Ivana, isto kao da imamo alkoholičara. Nijedan alkoholičar ne bi rekao iz prve da, ja imam problem, moram se ići liječiti, ne? Ali mi smo svi postali ovisni, znači, o digitalnim tehnologijama. A ne želimo to priznati. A ne želimo priznati. Meni je recimo zapanjujuće, evo, šećem pesa nedavno i vidim djeca, njih 6 tinejdžera, sjede u parku za klupicom, znači, u mrtvoj tišini, svaki na svom telefonu, oni si tipkaju, ne? Sad ne znam, se oni međusobno dopisuju ili se dopisuju s nekim drugim, ali oni svi skupa sjede i svako nešto
piše na taj telefon. Znači, to je otišlo od tih granica, jednostavno djeca se više ne znaju razgovarati međusobno. Ne? Znači, svi razgovori su putem ovih WhatsAppa, recimo. Ne? Koliko je to zabrinjavajuće? Pa to je jako zabrinjavajuće, zato evo pozdravljam ovo da u školama sad više da ne se uzmu ti telefoni, jer jednostavno svi skup su zaluđeni, jer oni to koriste i protiv sebe. Znači, kad gledamo ove TikTok challenge razne, ne? Znači, to je u biti način manipulacije isto, ne? Znači, pa ima jako puno djece koji su i poginuli, znači, penje se na nekakvu zgradu, napravit ću nekakvu ludoriju, što luđe, znači, to bude imao više lajkova. Znači, promijenila su se način vrednovanja nas. Znači, što imam više lajkova, više vredim. Pa znači, kako je to društvena potreba? Lajkovi su postali društvena potreba. To nije društvena potvrda. Ne? Potvrda je, znači, ko je nešto postigao u životu, nešto napravio, ima najbolje riješeni test. Pa nije društvena potvrda da imam više lajkova, ali sam napravio nekakvu glupost. Ne? Pa to je stvarno tišlo u krivom smjeru sve skupa. Cijeli svijet je zaluđen s tim, jer kad pogledaš taj Instagram, svačije fotografije su lijepe, sve to pišti od lijepih slika, svi živimo kao supera doma, ne znam, recimo neko nema što za jesti, ali bitno da je na fotografiji, da uživaju, da to lažno prikazivanje. Zašto to? Ljudi žele živjeti u iluziji da su, znači traže potvrdu. Znači, svakom treba nekakva potvrda koliko je on bitan u biti, ne? Zato su te slike preko Instagrama, mislim, ja srećom to nemam, ne koristim, znam kako funkcionira sve, ali te potvrde, te potreba da svi su neki fotomodeli, svi su super uspješni, idu na putovanja, skijanja, vode život kakav inače ne vode, ne? Znači, to lažno prikazivanje sebe u drugom svjetlu, to samo znači da imamo nekakav problem, mi sami, ne? Znači, svako bi trebao biti poraditi koje su te nekakve vrijednosti koje su meni bitne. Koliko mi znači u biti svaki taj thumbs up, ovaj palac gore. Znači to je izum koji je u biti izum manipulacije. Znači ti smiley, emotikone kompletno, znači to je čisto koristi se za manipulaciju ljudi. I sad, ako je to vrednovanje svega... Ko ima više lajkova... Ako ima više lajkova, više vredi. Popularnije. Da, mislim, to je biti stvarno tišlo krivo. Znači, bitno da se u školama uvede ta digitalna pismenost, da djeca shvate da mu nije mjerilo vrednosti da ima da napravi neku glupost i da dobi lajkove. Ali teško će se to kad i dalje vidimo svaki dan da su ti TikTok izazovi, da i dalje, evo primjer ovog vjesnika koji dalje ne znamo kako će se, šta će na kraju se tu pokazati, ali stalno su ti neki TikTok izazovi, što luđi, što... To su izazovi zato jer nam algoritmi, znači koji upogonjuju te društvene medije, zato jer nas stalno serviraju takve stvari. Svaki taj video koji mi dobijemo, znači klikamo na njega, svaki taj klik znači određenu zaradu za firmu koja to radi. Ne? I to su milijuni i milijuni znači, tih videa, milijuni i milijuni klikanja po svemu, a svaki taj klik donosi, ne znam koliko centi, ali kad se skupi ogromna količina, pa to je svaki dan su milijuni dolara zarade. Ne? I algoritmima, društvenim medijima je u interesu da promoviraju ovakve stvari, da nas se gura to stalno pod nos, da je to novo mjerilo vrijednosti ovdje, mi se dobro osjećamo, klikćemo po tome, smijemo se raznim mimovima, a to su sve moderni načini manipulacije. U jednom trenutku to se izmakne izvan kontrole i pođe u krivom smjeru. I baš o tome treba razgovarati, znači koje su to nekakve moderne opasnosti. Opasnosti kojima se nismo nosili do prije nekoliko godina. Sad kad gledamo recimo istraživanja MIT-a, znači Massachusetts Institute of Technology, znači oni su napravili risk matricu gdje su doveli neki 800 i nešto rizika koje donosi recimo umjetna inteligencija. Između ostalog tu su ti deepfake-ovi, znači kloniranje glasova, znači lažne slike, lažni filmovi. Koliko je opasno sad kad se spomene umjetnu inteligenciju, recimo što ljudi sad u posljednje vrijeme vidim da rade, stavljaju svoju fotografiju pa kao daj mi smisli, ostavljaju svoje osobne podatke, pa svoje slike, bez obzira je li to slika. Da. Koliko je to opasno? Jesu svjesni ja bih rekao da je to u biti vrlo opasno, zato jer ljudi svjesno daju svoje slike. Znači, gledamo primjer recimo OpenAI-a, kad su oni sad ne znam, početkom godine kad su uveli znači, ovaj multimodalitet da se mogu raditi slike putem ChatGPT-a. Naravno sad kad je Google izašao sa svojim modelom to još savršenije radi, ali kad je OpenAI radio procjenu, znači koliko bi njih koštalo da istreniraju svoje modele da rade slike, zaključili su pojeftinije da mi ponudimo besplatno, znači da ljudi sami uploadaju svoje slike, znači prihvate uvjete korištenja, da se ta slika može koristiti za treniranje, a svako naravno je prihvatio, ne znajući šta u biti radi. Znači ljudi su poslali desetine, stotine svojih slika koje se koriste dalje za treniranje tih modela. Znači, gdje se to sprema? Gdje te odlaze slike? To što mi ubacujemo? Baš, to je u biti jako dobro pitanje kud to odlaze. Znači ta slika koja je moja postaje vlasništvo tih tehnoloških tvrtki. Znači ja sam njima dobrovoljno dao svoje slike,
Oni te slike, znači svaka slika je moj osobni podatak. Oni to koriste dalje da bi istrenirali svoje modele, da bi mogli raditi još savršenije nekakve slike koje se mogu negdje drugdje koristiti. Sad, ljudi možda mogu pojednostavnici, jer ne vidi širinu svega, cijelog problema, pojednostavniti na način da, pa dobro, pa to je samo moja slika, nek radi s njom šta hoće. Ne? Ali ta slika se dalje može koristiti da napravimo video, da me se impresionira, znači da ja budem netko tko nisam, da se koristi možda za komunikaciju sa financijskom institucijom. Da Jesu svjesni toga ti ljudi koji ubacuju svoje fotografije? Pa ja mislim da ljudi nisu svjesni ničega, to su moderne opasnosti o kojima se ne govori dovoljno. Ne? Znači, kažem, to su stvari koje prije par godina nisu postajale, a moramo biti svjesni rizika, znači, koje nam donosi umjetna inteligencija. Nije sve o automatizaciji, bržem obavljanju poslovnih zadataka. Postoji druga strana koja je ofenzivna strana, koja donosi stvari s kojima se do sad nismo mogli nositi na način da sad, kako sam rekao, to su tisuće i tisuće stvari koje se paralelno dešavaju. I mi nemamo načina da se protiv tog borimo. Možemo se boriti protiv umjetne inteligencije sa umjetnom inteligencijom i sa našim, znači, razumijevanjem, svojim kognitivnim dijelom, da budemo svjesni opasnosti koje postoje. Jel ono u principu što je meni zastrašujuće, vidjela sam primjere, bilo na nekoj posljednjoj političarki u Hrvatskoj, gdje je fotografija napravljena umjetnom inteligencijom, zaista realna, ona se morala poprilično potruditi da objasni nekome da doista to nije ona u kupačem kostimu, već da je to napravljeno umjetnom inteligencijom. Da, imamo poplavu raznih filmića, lažnih oglasa gdje se, znači, poznate osobe, novinari, političari u Hrvatskoj. Pa imali smo bivšeg ministra Marića koji promovira, lažno, naravno lažna slika, lažno video, gdje on promovira financijske usluge, nekakve prevarante tamo, ali imamo cijeli niz, znači političara i novinara koji su jednostavno impresionirani i koje se prikazuje na drugačiji način i koristi se, znači, njihov osobni podatak, znači njihov izgled za promoviranje nečega, ne? Ali to je samo početak. Znači, ali na sreću, mislim čak da je na sreću to koliko toliko loše napravljeno da većina realnih ljudi koji dosta vremena provode na internetu vidi da je prevara, iako neke su doista toliko dobro napravljene da si misliš da li stvarno, ne znam, ta voditeljica toliko smršavila jer je pa zaplejaš taj video. Da, probleme znači, sa tehnologijom, da, znači, prije kak je bio tehnološki napredak, trebalo je proći određeni broj godina da se stvari usavrše. Problem je kod umjetne inteligencije, sreća i problem, ja bih rekao problem veći, da je eksponencijalni rast. Znači, stvari se dešavaju nevjerojatno brzo. Ja volim čitati razne te časopise i sve. Jedan naš časopis kaže što je bilo u tehnologiji prije 20 godina, čemu smo pisali, ne? I sad joj, pa gledaj, to mi je fora, sjećam se svega, ne? Sad gledam newslettere, recimo, o umjetnoj inteligenciji, o čemu smo govorili prije godinu dana, ne? O čemu smo pričali prije 3 mjeseca, tak sad ide, ne? I kad je bilo prije 3 mjeseca, odjednom pa čekaj malo, ovo je sad bilo nedavno, a tehnološki je uznapredovalo nevjerojatno, ne? Znači, Google sad svoje model, ovo je Gemini 3 koji je izbacio, pa to je nešto nevjerojatno, znači, na koji način to funkcionira, znači, na koji način se on stvara podatke, neku novu vrijednost. Znači, to su stvarno stvari koje nisu... Ja nisam vjerovao da će do kraja godine da ćemo imati takve savršene modele. A opet, to je samo početak. Ko zna gdje ćemo biti za godinu dana od sad. Da. Za kraj, pošto brzo vrijeme prolazi u dobrom društvu, pišeš knjigu? Da, pišem knjigu, znači baš ovim prijevarama, zvaće se, znači Soul Scam. Znači, na koji način u biti mi, ovo svemu što smo govorili ovdje, na koji način u biti komuniciramo jedni sa drugima, to je dio te cyber psihologije isto, na koji način se vara. Znači, ja vjerujem da će biti interesantno, potaknuti, znači, brojnim istraživanjima, događajima u kojima sam sudjelovao isto, vjerujem da će biti super. Ja mislim da to treba isto. Pa radim na tome, ja se nadam kroz neke 6 mjeseci, pita me onda. Može, onda ćemo te ponovno pozvati. Tomislave, hvala ti puno za tvoje izdvojeno vrijeme s obzirom na tvoj zgusnut raspored što si sudjelovao u našem podcastu. Hvala lijepo, Ivana. Zahvaljujući EU gradimo toplije, energetski učinkovitije i dostupnije domove.